pitao ponedjeljkom započet ću u stvari jednim zanimljivim izlaganjem o tome kako sam proširila svoju mrežu i kako sam uklopila ne samo domaće ljude, ne samo one koje su u Hrvatskoj, nego kako sam doprela do ljudi iz raznih zemalja, ali poglavito da to sve mogu svesti na 4-5 zemalja koje sam onako fokusu, jer ostale zemlje bi bile malo previše. Tu govorim o Engleskoj, o Švicarskoj, Njemačkoj i Austriji. Zašto te zemlje? Pa prvenstveno to su sve zemlje mog govornog područja. A za vas, recimo, ako želite se proširiti, želite proširiti svoju mrežu na ljude, strane kontakte ili proširiti vaš biznis u inozemstvo, onda je uputno svakako znati strani jezik. I to ako ne znate dobro engleski ili ne znate strani jezika, željeli biste svakako pružiti kvalitetan kontent i doprijeti do stranih pratitelja ili mogućih klijenata, imate mogućnost angažirati mene i osobe poput mene koji mogu to napraviti na kvalitetan način. Kako sam ja izgradila svoju mrežu? Pritom koje je trenutačno više od godinu dana, održavam je više od jedan post dnevno, što bi nekad ljudi rekli da je to ubitačan stvarno tempo i da samu sebe u stvari potkopavam, ali ja inače pišem onako kako osjetim da je meni potrebno i ako se dogodi nešto od sebe ili u svojoj okolini, tako da tema bude aktualna. Kako sam uspjela dovesti ili kako sam uspjela komunicirati s toliko puno ljudi izvana. U Engleskoj je to bilo već u početcima 2020. Lockdown je itekako bilo plodno razdoblje jer se sve prebacilo online. I tu sam prvi put upoznala između ostalog Tudora Williamsa i Bena Elstona. Ili Nicka Elsona, koji je vrlo važan keynote speaker i samo keynote speaker, nego je osoba, u stvari autoritet bi rekla čak na temi anksioznosti i depresije u kojoj je u to doba za mene, ali mislim i prije, a svakako za cijeli svijet bio itekako aktualna tema. Svi smo se inače okupili oko jednog circle-a, kruga koji se bavio pitanjima zapošljavanja i svaki tjedan bio je online sastanak što sam saznala putem eventbrite.co.uk-a i ta platforma je inače jako dobra kako biste pronašli nekakve evente koje vas zanimaju i možete se umrežiti s ljudima jer je mnogo događanja besplatno. Naravno da onda vi dajete njima i vašu email adresu pa onda upadate u njihov tok, recimo i newslettera i saznajte sve potankosti i sve evente koje će se kasnije održavati. Na taj način sam stupila u kontakt baš sa Nikom i napravili smo podcast, mislim napravila sam podcast. Podcastom se bavim od kraja 2019. od kada sam ugostila puno, pa puno za mene relevantnih ljudi s kojima sam uvijek nalazila nekakve crtice, nekakve zanimljive note. Tu je bio znači Nick Elston, tu je bila Sue, ona je slastičarka, jedan barista je tu bio. I oni su mi svakako bili ljudi koji su mi pomogli u tom lockdownu da se snađem, nego da se osjetim i korisnom i da imam neku osobu s kojom mogu razgovarati, mada je ta osoba bila totalno nepoznata. I svi ti zapisi, oni se i dalje mogu naći na mom SoundCloud kanalu. U Njemačkoj je ta osoba koja je kupila veliku mrežu, jedna od glavnih, čak sam uspjela upikirati glavnu osobu, je Ilkay, koja je inače rodom iz Turske. I on oko sebe vrti jednu grupu ljudi i privlači grupu ljudi koji se zovu stvarateljima sadržaja. Jako voli hashtagove ili hashiz, on ih zove hashiz, jako puno ih koriste hashize. I trenutačno je vrlo aktivan, putuje po cijelom svijetu i koristi hashtag social CEO. Okreće se ljudima koji su menadžeri i direktori i njih upućuje u tu neku umjetnost ili taj način vođenja društvene mreže
poput LinkedIna. Znači da nikako oni ne smiju biti pasivni, nego da se moraju uključiti i u vođenje društvene mreže i profila, njihovih profila. Jedan od savjeta koji ću za vas svakako spomenuti i s time ću završiti, uključite prowritingaid.com. To je jedna pisača, recimo platforma poput Grammarly-a, s kojom ćete se moći odlično služiti ili koja će vam pomoći ako niste točno sigurni kako se nešto piše ili gramatički ili koje vrijeme da upotrijebite. On će onda biti uvijek uključen dok pišete nekakav post na engleskom jeziku i ukazat će na moguće greške. I ima i statistike na tjednoj bazi ili na dnevnoj bazi čak, gdje ćete saznati gdje ste sve pogriješili i moći ćete dobiti nekakav uvid na koji način se morate još baviti stranim jezikom da bi vaš jezik bio što točniji i što manje grešaka. Hvala vam što ste slušali, ako imate kakva pitanja samo ih postavite ispod videa. Znači,